Dobro jutro. Danas radimo toplu salatu od lisičarki. Za to nam je potrebno lisičarke, mileram, rukola, kiselo mlijeko, kopar, maslac i senf. U zdjelu s kiselim mlijekom dodamo mileram. Senf. Sve zajedno izmiješamo. Malo posolimo. Popaprimo bijelim paprom. Sada umiješamo šaku nasjeckane rukole. I kratko stavimo na stranu. Za to vrijeme u tavi rastopimo maslac. Dodamo očišćene lisičke. Malo ih posolimo. Poprimo. I kratko pržimo na laganoj vatri. Jelo je gotovo i možemo ga poslužiti. Na tanjur složimo opranu i očišćenu rukolu. Po njoj stavimo pripremljeni umak. Preko umaka stavimo pržene lisičarke. Sve zajedno još posipamo sa malo svježe sjeckanog kopra. I uz ovu jednostavnu salatu preporučam bijelo vino graševinu. I to je to. Dobar tek!